Hvala Isuse Marija, dragi prijatelji, draga braćo i sestre. Evo nastavljamo niz promišljanja, razmatranja o darovima, karizmama, plodovima Duha Svetoga. I jedna od možda najbitnijih stvari, pa zato s njome i odmah i nastavljamo nakon govora o krštenju Duhu Svetom, jest razlučivanje duhova ili razlikovanje duhova. Započet ćemo ovaj naš susret, ovo naše promišljanje sa Božjom riječi, poslanica Galačanima, 5. poglavlje. Prvi redak, a nakon toga 16. do 25. redak, pa ću vam to pročitati. Za slobodu nas Krist oslobodi. Držite se dakle i ne dajte se ponovno u jaram ropstva. Hoću reći, po duhu živite, pa nećete ugađati požudi tijela. Jer tijelo žudi protiv duha, a duh protiv tijela. Doista, to se jedno drugom protivi, da ne činite što hoćete. Ali ako vas duh vodi, niste pod zakonom. A očita su dijela tijela. To su bludnost, nečistoća, razvratnost, idolopoklonstvo, vraćanje, neprijateljstva, svađa, ljubomora, sržbe, spletkarenja, razdori, strančarenja, zavisti, pijančevanja, pijanke i tome slično. Unaprijed vam kažem, kao što vam već rekoh, koji tako što čine, kraljevstva Božjega neće baštiniti. Plod je pak duha, ljubav, radost, mir, velikodušnost, uslužnost, dobrota, vjernost, blagost, suzdržljivost. Protiv tih nema zakona. Koji su Kristovi, razapeše tijelo sa strastima i požudama. Ako živimo po duhu se i ravnajemo. Riječ Gospodnja. Evo, dragi prijatelji, ja bih vam danas baš na ovom nekako temelju Božje riječi Krista govorio o razlikovanju duhova. Pošto sam Isusovac, tu ću se najviše koristiti našom karizmom razlučivanja duhova, koja zapravo jest na neki način praktični vid i iskustvo koje Sveti Ignacije pretočio u riječi, pa da zajedno o tome promišljamo i razmatramo, uviđamo ono što se u nama osobno događa. Razlučivanje duhova je zapravo način da se na neki način osjete i prepoznaju različiti pokreti koji se izazivaju u duši. Dobri da ih prigrlimo, zli da ih odbacimo. I na početku odmah jedno pitanje da uđemo u bit same stvari. Zašto uopće razlučivati? I što je to samo po sebi razlučivanje? Da biste dobro razumjeli. Znači, uzmite samo riječ razlučiti. U središtu je luč, svjetlo. I to je sam Krist Gospodin. On je taj koji donosi svjetlo, koji razgoni mrak i tamu i zapravo razotkriva svojim svjetlom ono što se vidi. I sam Gospodin kaže, ono što se ne vidi, bit će stavljeno na stol, bit će stavljeno na svjetlo, govorit će se o tome. I čim neku stvar stavite na svjetlo, pod luč Kristovu, ona pokazuje svoju narav i svoju bit. I zapravo sa svakim poticajem koji dolazi u nama, bio to misao, bilo to neki duboki osjećaj, bilo to neko stanje koje nas obuzima, pod Kristovim svjetlom se razotkriva. Zašto razlučivati? Upravo zato da bi vidio koji duh me potiče. Da li Gospodin, da li zli, đavao, Sotona, tužitelj braće, ubojica od početka, ili možda ja sam, moja oholost, moja sebičnost ili neka moja neuredna sklonost, neki obrazac ponašanja, neka navika ili neka, možemo reći, kriva, iskrivljena ljubav prema nečemu, neka naslada. Ono što Sveti Ivan govori, požuda očiju, požuda tijela, holo života, neke tri stvari s kojima se neminovno susrećemo u našem životu. I sad možemo ići na neki način u stupnjevanje. Kako se mi odnosimo prema tim stvarima koje se događaju u nama, a duhovne su naravi. Prva stvar, moramo uočiti pokrete srca. Kaže Silvano Faust Isusovac, ako ih ne uočiš, onda si nesvjestan.
onda ne djeluješ. Zapravo si nošen stvarima, poticajima, duhovima, a da uopće ne znaš što se događa, kamo te vodi i nisi svjestan uopće da postojiš, da jesi, da imaš neku slobodu. I uopće ne znaš što se događa u tebi, ne znaš zašto se nešto događa. Dakle, to je kao da spavaš, kao da si pola života svoga potratio, ako ne uđeš u to uočavanje, ako ne zastaneš malo i ne vidiš, pa Bože, šta se to događa u meni? Zašto činim to? Zašto u određenoj situaciji uvijek tako reagiram? Što je tu ispod? A ne bih to htio. Ali to je samo prvi korak. Drugi korak, kaže, to nije dovoljno. Nije dovoljno samo uočiti. Nego kad uočiš, potrebno je upoznati, spoznati što je taj poticaj, što je to stanje. Vodi li me dobru ili me vodi zlu? Kod jednostavnih grijeha i poticaja na grijeh to je vrlo jednostavno. Ali potrebno je spoznati što je i odakle dolazi taj pokret. Ako to ne činiš, onda više nije samo da si nesvjestan, nego si, ako to ne činiš, ako ne razvrstaš stvari koje se događaju, onda si zapravo neodgovoran. I ne znaš ko ti glavu nosi. Ne znaš zapravo posljedice grijeha i nije te briga. A posljedica nebrige su razne. No čak ni to nije dovoljno. Nije dovoljno uočiti i spoznati. Potrebno je uzeti odgovornost i odlučiti. Što odlučiti? Ono što je dobro zadržati, a ono što nije dobro odbaciti. Ono što je zlo odstraniti, odreći se. I tek tada zapravo ti počinješ uživati plodove razlučivanja ili razlikovanja duhova. Tada postaješ slobodan. Slobodan. I sjetite se iz Božje riječi, prva stvar. Za slobodu vas Krist oslobodi, ne dajte se ponovno u jaram ropstva. Nesvjesnost, neodgovornost zapravo te čini robom. Idemo još malo dalje. Dakle, neminovno je da se u tebi događaju pokreti. Dakle, nezaobilazno je. Dakle, i ne može se izbjeći, dakle, da se u tebi događaju razni pokreti. Bilo da nešto dolazi od tebe, bilo nešto od zloga, bilo od Gospodina. Dakle, tu se događa jednostavno ta isprepletenost i događa se borba za duše, za tvoju dušu. Dakle, oni su tu sigurni. Dakle, i ti si slobodan pristati ili ne pristati. To je zapravo prava slika slobodne volje. A tek kad ti počinješ upotrebljavati svoju slobodnu volju, ti postaješ dijete Božje. Ti počinješ ostvarivati svoj identitet. Ti počinješ upoznavati pravoga sebe, onako kako te je Gospodin zamislio. I onda počinješ uočavati i spoznavati koje je dobro koje ti Gospodin želi darovati, da bi ti mogao ostvariti sebe, da bi mogao upoznati sebe. Jer zapravo velika je laž da mi možemo sami sebi reći ili nekom drugome, ja poznajem sebe ili ja poznam onog drugog. Čovjek je toliko bogatstvo da ga samo Gospodin može i tebi i nekom drugome otkriti i pomoći da se ostvari. Tako da zapravo ovo razlučivanje i sloboda, prva stvar je da te nauči biti slobodan, da ne budeš rob. Da u tebi probudi tu čežnju i da te onda nauči kako biti slobodan. I tu zapravo mi svojim odlukama, svako uočavanje, svako preuzimanje odgovornosti i svaka odluka je zapravo slijed duha. Jer kao što duh potiče na dobro, tako nam i pomaže da prepoznamo to dobro i daje nam snagu da ostvarimo to dobro. I tada, kada mi pristanemo i polako neke stvari izbacujemo i polako Gospodin neke stvari iskorjenjuje iz našeg života, zacijeljuje, tako polako te naše neke grešne navike, neuredne sklonosti ili slabosti gdje imamo najviše napasti, ili tamo gdje je naša narav slaba, gdje mi imamo vlastitu neko polje slabosti, tu onda Gospodin polako daje da taj korijen sahne. Makar to bila i neka velika stvar, makar to bio i neki veliki problem,
kaže, i mali crvić dođe u veliki hrast i polako, polako ga nagrize i on sakne i propadne. I tako je sa našim slabostima. A u vrtu našeg srca ima svega. I zato nam je potrebno ovo, da mi fino posložimo vrt našeg srca. I premda opažaš da neki poziv vodi zlu i čak te neodoljiva snaga vuče za njim, ti se ponašaš neslobodno i sveti Pavao to je jako dobro znao. Kaže, zbilja ne razumijem što činim, jer ne činim ono što hoću, nego ono što mrzim. Dakle, da ti imaš tu borbu u sebi, to ne označava da si ti jadnik, da si ti ne znam kakav, da si ti otpadnik, da nema nade za tebe, da si ti nešto posebno. Dakle, svaki vjernik to doživljava, svaki svetac to doživljava. Dakle, borba je odlika, odnosno stvarnost svakoga učenika Kristova. I premda je Pavao to doživljavao, on kaže i dalje, jadan sam ti ja čovjek, ali hvala Bogu, po Isusu Kristu, gospodinu našemu, nam daje pobjedu. Jer tu doživljavam u ovom predanju onoga što jest, što razlikovanjem uočavam, preuzimam, odlučujem, to mogu predati gospodinu, da on čini po svojoj snazi. I kako god se ti osjećao jadno i ne znam kako izmrcvareno i izgubljeno, ti uvijek ostaješ slobodan pristati ili odbiti ono što osjećaš. Dakle, niko ne može ukinuti tvoju slobodu da je počneš koristiti. Da ti sad moraš nešto napraviti, neku predradnju, da bi ti mogao početi razlučivati, da bi mogao početi slobodno djelovati. Znači, uvijek postoji prostor da ti svoju slobodu možeš početi upotrebljavati. Da možeš početi koristiti dar slobode djece Božje. To je ono što Otac laže, želi nama oduzeti. Želi nas uvjeriti, ti si rob i ne možeš ništa. Taj tvoj oko, niko živ, niti na ovoj zemlji, niti na nebesima, ne može maknuti od tebe, ne može ga otvoriti, ne može ti ga skinuti, jer si ti preslab. A zapravo naša slobodna volja jest slika Boga u nama. To je odlika slike i prilike Božje u nama. I ona se ne može se uništiti, može se samo sakriti ili vezati nečim da je mi ne možemo koristiti i iskoristiti. Jer uvijek ostaje posljednji prag, bio ti u najtežem ropstvu, uvijek možeš napraviti taj prvi korak koji će gospodin popratiti svojom milosti. Dakle, ti si pozvan na duhovni rad. Svako ko želi napredovati, mora ići ovim putem. Znači, nema, kako god, gdje god ti htio napredovati, razlikovanje duhova, razlikovanje poticaja u tebi je jednostavno korak. I ti to možda i činiš i nesvjesno, ali možeš se izvježbati, možeš postati majstor u tome, pod Božjim vodstvom, da živiš još dublje svoj identitet slobode djece Božje. Jer zapravo o tome ovisi tvoj povratak kući Otcu svome. Sjetite se prispodobe o milosrdnom Otcu. Tamo onaj izgubljeni sin, kad je bio na onom imanju, kad nije više imao što jesti, on je zapravo napravio malo razlikovanje duhova. Onako, ne ide u detalje, kaže, pa gledaj, ja sam tu, tu je to i to. Aha, šta me je dovelo do toga? Dovelo me moja bahatost, moja oholost, moja želja za vlast, da. Aha, šta je u kući moga oca? U kući moga oca je sve zajedničko. I sluga ima sve. Znači, tamo je sluga slobodniji od mene koji sam ovdje, koji sam imao ogromno bogatstvo. I on je zapravo kratko vidio, aha, moram doći tamo, moram, i šta je napravio? Napravio je, uočio je, preuzeo je odgovornost, odgovornost ga je navela da napravi odluku, odluka je bila da se odrekne tog života, dođe tamo da traži oprost svoga oca. I obilje blagoslova, svo ropstvo je raspalo se, svi vezovi, dakle,
Taj korak je upravo bio jedno malo, ali snažno razlikovanje duhova. Dakle, razlikovanje znači da smo i ukazuje da smo mi u duhovnom boju, da se događa jednostavno taj duhovni boj u svakome od nas. Znam reći da čim si ti kršten, čim si potpisao, na neki način pristao biti sin Božji, kćer Božja, počeo je rat za tvoje spasenje. Počeo je rat s jedne strane Boga Oca, Sina i Duha Svetoga, da te sačuvaju, da te dovedu u kraljevstvo, da te stave na tvoje mjesto, a s druge strane rat zloga koji želi ugaziti Božju sliku i priliku u tebi. Jer on mrzi sve što je Božje, a mi smo vrhunac njegova stvaranja. Dakle, rekli smo da su dionici toga boja Gospodin, zli, a i mi sami. I mi sami imamo tu slobodu. Znači, ta sloboda je jaka. Gdje se događa taj boj? Taj boj se događa na području naših misli, našega uma, naših osjećaja, našega srca i na području naših želja, naše slobodne volje. Zato sjetite se tamo kada Sveti Pavao govori da se trebamo obući u svu opremu Božju i spominje i mač i riječ Božju i štit vjere, a spominje i kacigu spasenja. Gledate, fizički gledano kaciga se stavlja i zapravo ona je taj, ako gleda duhovno, ona je baš taj štit, je najviše u umu dolazi do tih napada, misli, strelica koje dolaze. Ali isto tako i u umu se događaju odluke. Dakle, naše srce i naš um su povezani, slobodna volja, i mi u toj slobodi donosimo odluke. I često je baš na području uma se događaju te svezanosti, ograničenja na koje mi pristajemo pod tim navalom borbi. I nekad kažemo, nikad više neću ovo raditi, ovog čovjeka neću, više nikad ne želim imati posla s njima, ja sam takav i takav, to nije za mene, nikad neću biti slobodan, nikad se neću riješiti te i te navike, svi su odustali od mene. Znači, takve neke stvari se događaju u umu, svezuju se, i zapravo našu slobodu se želi ograničiti, smanjiti, i onda zapravo to ide na naše srce i onda djeluje i na čitav naš život. To Gospodin želi razotkriti. E sada, postoje tri stanja, sljedeća stvar, u kojem se mi možemo naći. Tri stanja u kojem se jedan čovjek može naći. Prva dva stanja su onako poprilično onako vrlo lako prepoznatljiva. Prvo je stanje u kojem se čovjek može naći da se nalazi u stanju zla, odnosno teškoga grijeha, i da pada sve dublje. I da pada iz zla u zlo, iz gorega u još gore. Iz teškog grijeha u teški grijeh, dok ne dođe do potpunog kolapsa. Možete samo staviti pred sebe sliku jednog ovisnika. Kako to krene s jednim grijehom, pa u drugi, pa u treći, i na kraju čovjek mora ići, recimo, učenako. Ili događa se na području seksualnosti. Jedan grijeh, drugi grijeh, pa može otići u pornografiju, samozadovoljavanje, pa onda u tom području ide sve dublje i dublje, da se potpuno izolira, da se potpuno i prekine svoje neke međuljudske odnose. Ili, recimo, da ode u promiskuitet, pa jednostavno ne može si pomoći, mora svaki izlazak zgriješiti bludno. I dok ne stane, dok ne počinje, dok se ne odmakne od samoga sebe, ne može početi donositi neka voda. Evo, i tako možemo naći više tih procedura, odnosno tih strujanja zla u nama, u čovjeku kojega zapravo vodi do uništenja, do gaženja slike slobodnog djeteta. Drugo je stanje iz zla u dobro, kad se čovjek doživi obraćenje i želi, sa obraćenje susret sa živim Bogom, i želi posložiti svoj život. Želi i krenuo je putem svetosti, odričući se grijeha, i ulazi u borbu svjesni. Otkriva polako svoj autentični identitet slobodnog djeteta Božjega.
I čim čovjek tako krene, zli odmah krene žestoko, snažno napadati. I to utjerati strah, slagati, prevariti, zavesti, navaliti na najslabiju točku, navesti na, ponovno na stare grijehe i to čini agresivno. Često ljudi znaju reći, tolike su prisilne misli, toliki je napad da ne mogu izdržati, moram nešto učiniti, pa odu ili na misu ili na ispovijed, ili evo, ne znam, jednostavno ne mogu ostati u tom stanju, u toj fazi napada. A to je opet odraz i važnost i koliko je važno biti svjestan što se događa. Prepoznati da to nije neka tvoja psihoza ili umišljanje, nego da znaš posložiti stvari, da znaš prepoznati to i postaviti se kao slobodno dijete Božje. I treće stanje je stanje iz dobra u bolje. Kad je čovjek poprilično sredio svoj život, kad s Gospodinom prepoznaje zamke zloga, živi novim životom, ne da se nauči na teške grijehe, i zli tada vidi da te ne može onako starim forama, starim nekim zamkama dobiti i onda ide mijenja taktiku. Pod vidom napadate i želite zavesti pod vidom anđela svjetla. To znači da te želi nekim dobrim idejama preopteretiti, previše rada, previše služenja, da ti jednostavno gubiš polako sebe. Kako to možeš prepoznati? Možeš prepoznati, recimo, primjerice, toliko ljudi treba tvoju pomoć i ti osjećaš, aha, treba ljubiti bližnjega, treba pomoći i ti se daješ, onda shvatiš, pa čekaj, ja gubim vrijeme s Gospodinom. Nemam vremena više za Gospodina. Ili može biti u tvojoj obitelji, da čekaj, pa ja gubim vrijeme koje bi trebao provesti sa svojom suprugom, sa svojom djecom, u svome odgoju njih. Ili tako, dakle, tu se prepoznaje zapravo da se događaju takve stvari. Primjer, recimo, Sveti Ignacija kaže, navečer ide spavati i zna sutra ga čeka ozbiljan posao, naporan posao, a navečer mu krenu izvrsne ideje. Pa mogao bi ovo napraviti, pa ovako, pa onako, pa se probudi mozak, pa se probudi i tijelo i ne može čovjek zaspati do duboko u noć. A ujutro se svejedno mora dići u isto vrijeme i bude umoran, bude iscrpljen, teže se sabere. Dakle, neka vrlo jednostavna stvar, a zapravo vidiš da te cijedi, da te iscrpljuje. To možete vidjeti danas koliko, recimo, nas napada ili napasuje tako mobitel na večer, televizija ili internet, moram vidjeti vijesti, moram vidjeti je li ima neki dobri članak. E, danas mi je baš bilo tako dobro u društvu i baš bi htio produbiti neku temu koju smo pričali. I pitao me taj čovjek, možeš li mi o tome nešto reći. Ja sam rekao, ima dobar članak, o tome idem sad tražiti. I tako ti prođe sat vremena i ti onda još ne možeš spavati neko vrijeme. I zapravo zaspao si. To je dobro ako su još neki dobri sadržaj, mogu biti neki bezvezni sadržaj. Politika, sport, crna kronika, nesreće ili tako dalje, da ne kažemo nešto grešno. Onda zapravo tvoj um je krenuo spavati sa grešnim ili nekim ispraznim ili nepotrebnim mislima. I zapravo to su misli koje cijelu noć te prate. I ujutro zapravo ti si preopterećen, umoran. Zato Ignacij inzistirao da zapravo navečer bi bilo dobro da pročitaš Božju riječ, bilo koju, možda i za sutrašnje evanđelje, čitanje, da bi tako zadnja stvar koja je ušla u tebe bila Božja riječ, koja djeluje, koja oslobađa, koja je živa i djelotvorna. Zato ovdje je jako dobro, preporuča se, da ne gledaš samo početak. Početak može biti jako dobar, neka ideja, neki potica može biti jako dobar. Ali mi imamo tu sposobnost i mašte i promišljanja da možeš vidjeti gdje te to vodi. Pa možeš malo i pratiti. Nekad te može doista Gospodin pozvati na nešto dobro i na više stvari, a ti moraš izabrati jednu od tih stvari. I onda gledaš, aha, početak je ovakav, sredinu,
recimo kad si na pola nekog posla, vidiš, čeka, je li onaj mir s početka, je li ona radost, je li onaj entuzijazam iz početka isti ili se nešto promijenilo. I onda kraj. I onda često tu vidimo kako se stvari mijenjaju. Kako odjednom neka stvar ode u krivo. Pa nije to bilo zamišljeno tako na početku. A sad jest došlo tamo. Dakle, evo, po tim stvarima i sredina i kraj možeš vidjeti da li je neka stvar doista od Gospodina ili nije. I tu onda dolaze onako malo perfidnije te napasti gdje izbija ono naše. Vrlo često tu može izbiti ono naše. Neka duboka oholost, duboka težnja za časti, za slavom, za priznanjem, za vlašću, za nekom dodatnom ljubavlju ili tako dalje. Pa se može otkriti i neka naša povrijeđenost iz koje to dolazi, a to je baš prema Gospodinu prilika da i tu dođe sloboda djece Božje. Pogotovo za nas koji smo evo, angažirani, bilo mi svećenici, redovnici, bilo laici, voditelji koji su angažirani baš u vođenju i u pastoralima, pa može biti i u nekim tvrtkama, poslovima. Dakle, tu je doista to razlučivanje potrebno da ne bi potpali mi pod vlast nekog dara, neke karizme, nekoga posla, nekoga talenta, neke sposobnosti, nego da mi budemo gospodari. Tu nas Gospodin želi u slobodi naučiti, da mi budemo gospodari stvari. Jer sjetite se, u postavku čovjek je stvoren i dano mu je na raspolaganje stvorenje, da njime gospodari dobrohotno, dobrobitno za sve. Tako i ovdje kad mi služimo za druge, vrlo je bitno posložiti stvari na pravo mjesto, dakle da mi budemo po Kristu gospodari, a ne da jedna stvar bude nama gospodari. Jer zapravo tu se onda događa do promjena uloga i dolazi se zapravo do idolatrije. Da neka stvar koja je dobra sama po sebi se iskrivi i postaje naš idol, da se mi počinemo klanjati nekoj našoj sposobnosti i cijeli sve svoje snage davati da ta dar bude uspješan, da to bude negdje na nekom mjestu da se vidi. Ja. Pogotovo je to nama bitno baš u služenju sa karizmama. Jer to je najbitnije i za svetog Ignacija bilo. Da znaš tko te vodi, jer po tome znaš jesi li rob ili si slobodan. Da vidiš gdje te stvari vode. A biti slobodno, dijete Božje, biti čovjek razlikovanja, to je u pravom smislu riječi sredstvo ostvarenja slobode, poziva djeteta Božjega po snazi Kristova duha. Zato je i za svetog Ignacija najvažnija stvar bila ispit savjesti. Ne ispit savjesti u smislu onoga kad se pripremamo za ispovijed pa da vidimo što smo zgriješili i što nam je na savjesti da to predamo Gospodinu, nego ispit pokreta. Ne one stvari koje su samo koje su učinjene, nego izvora odakle su krenuli poticaj prema stvarima koje nam se događaju. Bilo loše stvari koje smo učinili, misli, riječi i djela, da nađemo izvore poticaje. Bilo dobre stvari, gdje su došli plodovi, gdje su došli blagoslovi, gdje smo vidjeli da je Gospodin na djelu. Znači, ispit savjesti nam to pokazuje. Ignacij je to zamislio u 5 koraka. Prvi je korak da si posvijestiš da je Bog prisutan, da mu zahvališ za današnji dan, za sve ono dobro što si primio. Drugi je korak, molitva za milost da ti Gospodin da svjetlo Duha Svetoga, da ti pokaže, da te vodi, da ti razotkrije sve slabosti dana, grijehe, propuste, kao i blagoslove, da ih vidiš, da vidiš odakle dolaze, kamo idu, da se možeš opredijeliti za njih, da se možeš prepustiti njima još dublje. I tu se ti ukorijenjuješ u Gospodinu, a korijene druge, bilo svoje neke bolesne korijene, bilo one korijene koje zli hrani, da sahnu i da nestaju. I onda analiziraš dan. S Gospodinom gledaš što se sve događa, slažeš, on ti pokazuje i dobre i loše stvari. I onda zahvališ za dobra djela, trenutke kada si ga prepoznao,
a zamoliš oprost za one koji, gdje si pogriješio, gdje si propustio nešto i odrekneš se tih stvari. I zadnja je stvar odluka, da se odlučiš za dobro. I možeš uvijek odlučiti neku malu odluku koja je ostvariva da bi još dublje napredovao u slobodi djeteta Božjeg. A ako imaš neki posebni grijeh s kojim se želiš čvrsto uloviti u koštac, onda se tu možeš točno bazirati na tu konkretnu stvar i nju pratiti. Recimo, čovjek ima neku grešnu poštapalicu i onda uzmeš čak i neki dnevnik ili papir i zabilježiš, a danas sam tu poštapalicu koja je grešna rekao i idem izbrojiti sva mjesta, recimo prvi dan 10. Tako se rađa svijest o tome što se događa u tebi. Drugi dan, prvi put kažeš, sjetiš se, aha, to je ta poštapalica. Pa treći put, pa četvrti put, i već drugi dan vidiš, aha, danas je već manje. I tako malo pomalo Gospodinu daješ i stvar se iskorjenjuje. Ali je to suradnja naše slobodne volje i Božje milosti, Božje snage koje nam dolazi po svjetlu i po snazi njegovog duha. I evo, ovo ti je moj poticaj i s time bih i završio ovo malo izlaganje. Poticaj da doista se prepustiš školi Gospodnjoj da te nauči, da te učini osjetljivim na njegovu prisutnost, na njegove poticaje, na njegovu ljubav koja tebi želi darovati i upoznati te sa tvojom vlastitom slobodom koju ti je Gospodin iz sebe preslikao. To je veliki dar. I velika je slatkoća i milina upoznavati i živjeti tu slobodu s Gospodinom. I upoznavati s time i sebe, a i bogatstvo. Onda ćeš i vidjeti bogatstvo ljudi koje ti je Gospodin dao u tvoj život. Pomolimo se na tu nakanu. Gospodine, Oče svemogući, koji si nam dao svoga Sina, premilog Gospodina Isusa Krista, i u njemu nam objavio i tvoju i njegovu želju da živimo punim životom, da živimo u radosti i da primimo njegova duha. Molimo te, Gospodine, pripremi nam srca svjetlom Duha Svetoga, da nam razotkrije istinu o nama sami, da nas oslobodi od onog što je loše, što nam se nameće, gdje smo posrnuli, gdje smo pali, da nam pomogne i da nam daruje i da nam obnovi slobodu od ropstava, da nam daruje iscjeljenje koje dolazi po toj slobodi, Gospodine. Možda je mjesta koje mi sami ne znamo, ali ti znaš i ti nas želiš dovesti u te naše kutke, bića, duha, duše i tijela, da nas oslobodiš, da nas iscijeliš, da nas ozdraviš, kako ne bi nosili nepotrebna bremena i mogli donositi radost i mogli pokazivati ljubav jedni prema drugima, kao što si je ti imao za nas i pokazivao nam je i darovao nas. Uči nas ti, Gospodine, izvježbaj nas u razlikovanju tih stvarnosti. Jer ti si nas, Gospodine, za slobodu stvorio, na slobodu pozvao. A ti si, Gospodine, vjeran Bog, istinici Bog. I mi ti vjerujemo i prihvaćamo i primamo obnovu slobode. Dođi u naš um, Gospodine, i odveži svaki čvor koji smo i nesvjesno svezali ili pristali na njega, ili nam je nametnut, bilo u odgoju, bilo u nekoj traumi koju smo doživjeli, bilo nekim grijehom koji se ukorijenio u nama, ti, Gospodine, nam to razotkri. Mi ti dopuštamo, odveži, razveži, skini spone. Proslavi se u nama. To je radosna vijest Tvoga evanđelja, Tvoje riječi. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Dragi prijatelji,
Svako vam dobro želim i evo do nekog susreta u budućnosti. Bog s vama.